Spoštovani gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni še v eni domači oddaji Pot poti. Tokrat sem na vašo željo v sosednji Hrvaški predstavili bomo red Pavlincev, spoznali oziroma govorili bomo o splavu, abortusu, vse to, kar ni dobro, in prav je, da predamo besedo tukajšnjemu predstojniku, patru Marku. Lijep pozdrav sve gledatelje hrvatskog govornog područja. Lijep pozdrav patru Marko. Drago mi je da ste u nama u emisiji Pot poti. Hvala Isus i Marija. Uvijek hvala lijepa što ste me povabili. Evo, mi se sad nalazimo u našem najmlađem samostanu u Hrvatskoj. Inače, kroz povijest Pavlini su imali 42 samostana u Hrvatskoj. Bili smo jedan od najvećih, najzasluženijih redova u našoj Hrvatskoj. Ali evo, povijest i povijesne bure i probleme izdržala su ova 3 samostana u Hrvatskoj, u Karlovcu Kamensko i ovaj Svetice i u Istri Sveti Petar u Šumi. Dakle, mi smo ovdje u Sveticama, to je jedno prekrasno mjesto, kažu mnogi raj na zemlji, okruženo zelenilom, mnogim interesantnim mjestima i točkama koje možemo pogledati kao turisti i kao vjernici. A Svetice se nalaze svega nekoliko kilometara od grada Ozlja i od Krašića, nekih 15 kilometara gdje je robovao naš blaženi Alojzije Stepinac, i tu je isto nekih 20 kilometara Metlika, odnosno Dežela, Slovenija. Evo, tako da smo ovdje svi blizu i drago mi je da ste došli na ovo mjesto. Hvala lijepo. Kako vas je Bog pozvao da ste odgovorili na ovaj kviz i ušli u red Pavlinaca? To je teško objašnjivo. To je kao da pitam nekoga tko je oženjen ili udat, zašto baš ta osoba, ne? To je stvar srca. To je, evo, u jednom trenutku svoga života završavao sam osnovnu školu i jednostavno u jednoj crkvi u Karlovcu, u crkvi Svetoga Josipa, to je naše hrvatsko nacionalno svetište, ja sam gledao Pavlina ovako u bijeloj odjeći i u habitu i to mi se jednostavno urezalo u srce i kao da sam u tom trenutku čuo glas u sebi: želim da budeš takav, ne? I nakon mnogih godina i mnogo pitanja, razmišljanja, traženja, evo, ja sam odlučio postati Pavlin, prijavio sam se. Tada je još bio samo jedan samostan u Hrvatskoj, u Karlovcu, međutim taj samostan je bio okupiran, bio je Domovinski rat 90. godina i samo su 2 Hrvata, Pavlina, bili svećenici. I onda sam ja, evo, kod njih nazvao, prijavio se i tada sam išao u Poljsku i sada sam već 10 godina svećenik. Baš, evo, za mjesec dana će biti 10. godišnjica moga svećeništva. Molim vas da nam predstavite historiju Pavlina od početka do danas. Tko je vaš utemeljitelj, ali imali smo i samostane u Sloveniji. Jedan samostan je bio u Limje kod Celja. To je bio zapravo samostan koji je pripadao Lepoglavi. Lepoglava je bila naš glavni samostan za Hrvatsku, a Pavlini potječu iz 13. stoljeća. Nastali smo u Mađarskoj, naš utemeljitelj je blaženi Euzebije, kanonik ostrogonski, koji je jednoga dana imao jedno viđenje. Bog mu je pokazao mnoštvo različitih plamenova koji se skupljaju u jedan veliki plamen i on je onda to protumačio tako da je skupio pustinjake koji su samostalno živjeli po šumama, po različitim, evo, pećinama, špiljama. Skupio ih je u jednu zajednicu i dao im je kao glavnog zaštitnika i uzor života svetog Pavla, prvog pustinjaka. I zato se mi Pavlini zovemo po svetome Pavlu Pavlini. Inače, sveti Pavao je živio u 3. stoljeću u Egiptu, u pustinji kraj grada Tebe, i ondje je 100 godina proživio nakon što je pobjegao od svoje obitelji pod pritiskom sa strane rimskih okupatora
odnosno rimskih progonitelja, tada je vladao car Decije, koji je progonio kršćane. Kako je Pavao bio kršćanin, on je jednostavno, njegova sestra ga je upozorila da bježi u pustinju ili će biti uhićen i ubijen. I Bog mu je pokazao jednu prekrasnu oazu koju dan danas možemo pogledati, na temelju koje je napravljena ogromna opatija, odnosno kompleks samostana crkvi koje vode danas kopti, kršćani, pravoslavci. Evo, to je Sveti Pavao, po kojem smo mi dobili ime. On se u pustinji hranio kruhom kojega je donosio Gavran i njegov učenik je bio poznati Sveti Antun Veliki ili Antun Opat. Koliko imate redovnika danas u Hrvatski? Kakav je rast duhovnih zvanja? Mi smo Pavlini jako mali red, nas je svega u cijelome svijetu, nas je sada 500, a nekada je samo u jednom samostanu u Budimpešti bilo 500 Pavlina. Živimo u 75 samostana, a glavni samostan je Jasna Gora, Częstochowa u Poljskoj. U Hrvatskoj imamo 3 samostana i nas je 16 Pavlina. Hvala i slava Bogu, mi imamo za sada lijepi broj duhovnih zvanja, imamo nekoliko bogoslova, nekoliko kandidata, nekoliko u novicijatu, ali evo kod nas je specifično što je formacija za Pavlina, dakle što se održava u Poljskoj. Ne u Hrvatskoj, nego u Poljskoj. Kako i kada ste počeli apostolat za nerođeni život? 1999. godine. Ja sam bio bogoslov, tada smo u Hrvatskoj započeli preko Radio Marije iz Zagreba sa jednom emisijom koja je bila posvećena nerođenoj djeci. Od tada se je razbuktao cijeli naš pokret po Hrvatskoj. Međutim, još prije 1995. godine, kada sam ja još bio u novicijatu, još nisam nosio niti bijelu uniformu, naš habit, jedan pater, Pavlin, stariji, koji je umro na glasu svetosti, imao je tu misiju, baš spašavanje nerođene djece, kroz post i molitvu, kroz žrtvu i pokoru, i on je to propovijedao cijeli svoj život. I mene je toliko dirnula ta njegova propovijed nama, novacima, nas je bilo 30-ak i mi smo to slušali, i ja se sjećam da je on, kada je govorio o patnjama nerođenog djeteta, o patnjama Boga, Isusa, Marije, o patnjama majke i oca koji prihvaćaju, evo, da im dijete bude oteto, ukradeno, ubijeno, on je plakao i mene su te suze jako dirnule. I onda je on na kraju izmolio molitvu i pozvao je nekoga da ga naslijedi, jer je rekao da je star i da će ga Gospodin brzo pozvati, što se i dogodilo nakon nekoliko godina. I pitao je tko će pomagati Isusu i Mariji u spašavanju nerođenih. I da sam ja digao ruku, onako imao se jedan poriv milosti, nešto me nagnalo, nešto jače od mene, neka sila Božja. I rekao sam ja ću. I nisam bio ni svjestan što govorim, jer tada sam vrlo malo znao o abortusu, ali zapravo tada sam počeo se informirati, tražiti, pisati puno, razgovarati, da bismo danas u Hrvatskoj imali jednu veliku udrugu, dobru udrugu. Imamo preko 50 molitvenih zajednica koje su zapravo temelj te udruge, jer pobačaj je stvar zlog duha, a mi se ne možemo sa zlim duhom boriti materijalnim sredstvima, nego duhovno se pobjeđuje duhovnim. I zato je temelj cijele naše borbe zapravo molitva i post. U tom vrtu stoji stara maslina, godine su prošle, ona ostala, kao da i sada gleda Isusa, pa bi opet htjela zagrlit ga
radite u župi. Da li bi nam mogli malo predstaviti taj rad, koliko vaš župana pomaže u vašem apostolatu kod nerođene djece? Ja sam provincijal Pavlina, ja imam odgovornost za našu provinciju, onda sam također predsjednik i voditelj udruge Betlehem i također sam i župnik, znači ove župe na Sveticama, to su velike odgovornosti. Cijeli dan radim, cijeli dan sam s ljudima, jako mnogo ljudi dolazi ovdje na razgovor, na ispovjed, na molitvu, zajedničku, individualnu, ali u svemu tome je dobra stvar što je župa mala. Župa broji svega 400 duša i nema puno posla što se tiče te strane župne. Ali župljani su vrlo dobri, vrlo su me dobro prihvatili ovaj specifičan način rada. Oni su već upoznati s time, već im je to normalno da je samostan uvijek pun djece, majki, trudnica, ljudi sa svih strana, grupa, seminara, duhovnih obnova i zaista sam Bogu zahvalan za ovo mjesto. Ja bih sada naše gledatelje pitao, a vas bih zamolio da mi odgovorite, zašto ljudi rade pobačaj? Nekim ženama je pobačaj kako neka vrste kontracepcijsko sredstvo. Što bi rekli o tome? Pobačaj je jedna strašna prijevara, jedna strašna zabluda. Blažena majka Terezija, velika zagovarateljica života, je rekla ako je pobačaj moguće, onda je sve moguće. Znači, svako drugo zlo je moguće ako dozvolimo da se nevini, nebranjeni, najslabiji među nama, a to su nerođena djeca, kojima se Isus Krist usuobličio, jer je i sam bio nerođeno dijete. Isus je bio embrij, Isus je bio fetus. Dakle, ako se oni ubijaju, onda je sve moguće. I pobačaj, to je stvar, kao što sam već prije rekao, zlog duha, koji djeluje kroz različite načine i metode da bi zavarao, prevario čovjeka i da bi ukrao Božji blagoslov koji dolazi kroz dijete. Jer dijete je najveći Božji blagoslov, najveće čudo i najveći mogući dar. Bilo koje dijete, bilo kakvo dijete, zdravo, bolesno, dijete je dar, čudo i blagoslov. I đavao kaže Isus u Evanđelju po Ivanu da je on čovjekoubojica i lažac od početka i da laže, da je on otac laži. I on je uvjerio današnje ljude, današnji svijet da je abortus nešto normalno zato što je legalizirano. A mi kažemo legalizirano zlo ostaje zlo. Različite su, vi ste pitali za uzrok, različiti su uzroci. Ljudi čine pobačaj zbog ljudskih obzira, zbog mladosti, zbog zdravlja, zbog financijske situacije, ali u središtu svega toga u biti u stvari je nevjera. Čovjek nema vjere da je Bogu sve moguće, nema vjere da je Bog ljubav, nema vjere da Bog želi to dijete, da s tim djetetom ima neki plan, nema vjere da je u Božjim rukama svo bogatstvo svijeta i da je Bog onaj, kako kaže knjiga Izlaska, koji daruje zdravlje. I zato što nemamo vjeru, što smo čovjeka pretvorili u Boga, u božanstvo, evo, moguće je da se djetešce koje Bog šalje da spasi svijet, da pomogne svijetu, zapravo baci u smeće. Jer glagol na latinskom jeziku aborire znači baciti u smeće. Ovo pitanje bi postavio od naših gledatelja koji su mi pisali putem e-maila, kako ulogu kod nerođene djece imaju muškarci. I da li vidite neku perspektivu o tome da bi potaknili muškarce u borbi za nerođenu djece? Moje mišljenje je da bi se mogli pobačaj možda ne bi dogodio ako bi bili muškarci prema ženama zaštitnici, kao je bio Sveti Josip prema Mariji. Što vi mislite o tome?
Mi upravo ove godine započinjemo veliko istraživanje i rad na tu temu, muškarci i pobačaj. I upravo Sveti Josip nam je glavni lik. Sveti Josip je rekao majci Mariji, anđeo je rekao Josipu u snu: Josipe, ustani i uzmi dijete i njegovu majku. To nam je citat koji će nas voditi u razmišljanje kako posvijestiti muškarcima, mladićima da se bore protiv smrti i da izabiru život. Kao što kaže knjiga Ponovljenog zakona u 30. poglavlju: stavljam pred tebe život ili smrt, blagoslov ili prokletstvo, život dakle biraj. Ja sam Snježana, ja sam iz Slavonije. Ispričat ću vam kako sam došla ovdje u Karlovac u kuću majki. Evo ovako, završila sam u bolnici zato što sam imala dečka koji je bio agresivan, alkoholičar. Ostala sam trudna, udario me koljenom u stomak, šamar, i tada je došla policija, privela ga je. U biti nastali su problemi, završila sam u bolnici sa krvarenjem i trudnoća je postala rizična. Ja sam u bolnici znala da se vratiti više ne smijem, nisam znala kuću i šta da radim. Od moje obitelji svi su me nagovarali na abortus, što mi nije uopće dolazilo u obzir, jer je dijete bilo željeno svakako. I jednom sam se šetala sasvim slučajno po bolnici nakon što sam se smjela ustati i naišla sam na letak koji je u biti sa licem bebe bio. Ja sam uzela da ga pročitam i tamo je pisalo kako koja beba izgleda u prvom tjednu trudnoće, u drugom, trećem. I na kraju je pisalo isto tako za ovu kuću obavijest gdje se mogu javiti majke koje nemaju drugog izbora, da su trudne, da je pater Marko skroz protiv pobačaja i tako. Bilo me strah, naravno. Nisam znala ni o čem se radi, niti sam ikada čula za tako nešto, ali nazvala sam taj broj jer nisam imala drugog izbora. Kad sam nazvala taj broj, odmah mi je rečeno da mogu odmah doći i tako sam uzela samo najosnovnije stvari, doslovno sam pobjegla. Došla sam ovdje u kuću i tu sam cijelu trudnoću održavala, više sam bila u bolnici nego ovdje u kući jer trudnoća je bila baš jako rizična. I nakon toga, nakon što se ona rodila, eto prije 2 mjeseca, Kijara Dorijana se ona zove, ništa nema ljepše od toga. Sve se isplatilo, sve proplakane dane, noći, sav strah, sve se skroz isplatilo. Nikad neću zaboraviti, naravno, sve skupa kako su me ostavili, kako su me nagovarali na abortus, jer to nikad nikome ne bi preporučila, nema ništa ljepše nego roditi jedan život, ništa nema ljepše, to je istina. Plače ona meni po noći, jesu to muke, ali to su slatke muke skroz. Nikome nikada ne bih savjetovala. Da li je dijete slučaj, da li je djevojka ili žena ostala slučajno trudna ili ne, nikad ne bih savjetovala nikom da učini pobačaj, jer ja pretpostavljam da je to sigurno stvar s kojom se jako teško živi. To je ipak osoba, biće jednog dana i nikako to ne bih preporučila. Ipak pogledajte, to je mala curica, prelijepa, danas sutra svaka djevojka ili žena može tako držati u ruci i biti ponosna na nju. Savjetujem svim ženama, djevojkama, svim majkama, svima, ako se nađu u takvoj situaciji sličnoj, da se jave ovdje u kuću, u Karlovcu ili u neku drugu kuću u Hrvatskoj. Brojevi telefona ima na internetu, ima na lecima. Javite se u svoju najbližu župu i svi će vas uputiti na ovako mjesto kao što je ovdje, jer ovo je topli dom, ovdje nema nikakvih problema, sve se pruži što je god potrebno jednoj djevojci ili ženi, sva medicinska skrb, sve od hrane, pelene, sve, apsolutno sve, nikom ništa ne fali, tako da dok se ne snađu, dok ne smisle dalje rješenje, ovo je sigurno rješenje. Ja bih se vam iz srca zahvalio za ovo svjedočanstvo i vam u životu poželio sve dobro i neka vas prati dobri Bog. I
mi imamo iskustvo da je svaki muškarac drugačiji, naravno, kao i svaki slučaj pobačaja, kao i svaki slučaj žene koja dođe s tim problemom, svi su oni drugačiji. Neki muškarci su reagirali jako burno kada su saznali da je djevojka ili žena učinila pobačaj bez njihovih znanja, bez njihovog znanja, jer im je ugroženo očinstvo, ugrožena muškost, ugrožena je ta jedna njihova snaga kojom se žele dijeliti, jedna zaštita koju žele staviti nad svoju djecu. I onda kada im je dijete oteto, bez njihovog znanja, oni su jako povrijeđeni. S druge strane, postoje muškarci koji guraju svoje djevojke i žene, koji nasilnički traže od njih da učine pobačaj. S treće strane, postoje muškarci, mladići koji su potpuno im je svejedno, ništa ne shvaćaju, ništa se ne brinu, ništa ne žele poduzeti, kažu to je tvoje tijelo, to je tvoj život, eventualno plate pobačaj ili možda čak ne plate. I postoji ta četvrta vrsta muškaraca koji su zapravo kukavice. Oni bježe, oni ne žele uopće čuti za to, oni ostavljaju trudnu majku i to djetešce i ta žena, ta djevojka, zbog neke sramote, osjećaja krivice, zbog nekakve moralne, ne znam, prljavštine ili kako ćemo to nazvati, zbog ljudskih obzira, zbog sela ili grada u kojem živi, zbog roditelja, evo onda čini taj pobačaj. Muškarac je predviđen u Božjem planu da bude oslonac ženi, da bude glava ženi, da bude otac obitelji. I naravno da kada se učini pobačaj da sve to pada, da sve to nestaje i da se tu onda sve vrijednosti zapravo izvrću i evo taj duh smrti ulazi u taj brak, u tu vezu, tu obitelj. I ja ne znam niti jednu obitelj, niti jednu vezu između dečka i djevojke, cure, gdje se dogodio pobačaj, da bi tu bio jedan blagoslov, da bi tu bila jedna sreća, osim ako je to predano iskreno Bogu u pokajanju. A ovdje je jedan problem veliki što naši muškarci ne osjećaju to tako. I odgovorno tvrdim u duhovnom smislu, duhovni će razumjeti da mnoge obitelji su u jednoj otuđenosti, u jednoj hladnoći, u jednoj nesretnoj atmosferi, u jednom nemiru dubokom danas, u jednoj velikoj krizi, baš zbog toga što roditelj, otac, nije ispovjedio, priznao, pokajao i dao zadovoljštinu Bogu koliko se može dati za pobačaj svoga djeteta. Znači ta nevina krv je na njegovim rukama, na njegove duši. I ovo ste dobro rekli i hvala vam za tu ideju da treba baš naglašavati da kada se očevi vrate svojoj djeci, da će onda nastupiti ozdravljenje i čitavog braka i obitelji. Vjerojatno tamo gdje ima molitva, sveta misa redovno, tamo ovakvih problema vjerojatno nema. A gledajte, da i ne, sigurno. Sveta misa je naše najveće oružje, najveća, najsnažnija molitva crkve i nema iznad svete mise. Tamo gdje se slave mise, gdje se moli krunica, kako nas Gospa poziva, gdje se posti, gdje se daje zadovoljština u duhovnom smislu za pobačaj, tamo je jedno veliko svjetlo koje probija mrak. I tamo vlada pobjeda uskrsnuća Gospodnjega, ali kod nas današnjih vjernika je problem što ne ulaze dublje u tu misu, što ostaju na površini, što ne shvaćaju zapravo te znakove na misiji, što zapravo imaju religioznost, a nemaju pravu vjeru. Ne? Tako da, nažalost, katolički, kršćanski krajevi Europe su oni koji najviše pobačaja imaju. Svet, Gospodin Bog Sabaoth, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji
Gospodnje, hosana u visini. U istinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere, Tvoju smrt, Gospodine, navješamo, Tvoje usrpsnuće slavno, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasimo i zahvaljujem Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričasnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Što kažete o kloniranju i umetnji plodnji? A kažem ono što kaže naša crkva. Znate, čovjek danas želi biti svemoguć, ali Bog je postavio granice, postavio ih je sa nekim ciljem, sa nekom svrhom. I ja vjerujem da kada mi poštujemo Božje granice koje je On dao za nas, da onda mi živimo u Božjem blagoslovu. Kada se te granice prijeđu, čovjek zapravo sve dublje i dublje tone. I ja bih pitao te ljude koji zagovaraju svo to kloniranje, sve moguće heterologne, homologne, ovakve, onakve, in vitro umjetne oplodnje, surogat majke, uzimanje embrija u nekakve strašne svrhe, zamrzavanja, manipulacije s jajnim stanicama i još 1000 drugih stvari. Ja bih ih pitao samo jedno: gdje je granica? Mi danas već u Europi imamo slučajeve gdje su države ozakonile da je pobačaj moguć ako se roditelji ne slažu sa spolom začetog djeteta. Slušamo u Italiji su sve veći glasovi da se može, ako su roditelji rodili dijete sa Downovim sindromom ili sa nekom drugom bolešću kojega liječnici nisu dijagnosticirali u utrobi, da bi se to dijete već rođeno moglo eutanazirati, ubiti. Ne? Dakle, kultura smrti koja je tako duboko ušla, nažalost, u srca ljudi, u glave ljudi. Mi danas razmišljamo o medijima, mi danas razmišljamo onako kako nam serviraju, kako nam drugi govore, više čovjek ne razmišlja vlastitom glavom. Za nas kršćane, dozvolite da kažem, dovoljno bi bila ta činjenica, dakle, da je Isus bio nerođeno dijete.
Isus Krist je mogao doći na tisuće drugih načina, on je došao kroz Mariju. On je živio u njezinom organizmu, u njezinom tijelu, pod njezinim srcem. On je bio sazdan od njezine krvi, omotan posteljicom koju je ona nosila. Primao je kisik kroz Mariju i hranu kroz Gospu je primao, svoju majku, našu majku. I ta činjenica da je Isus bio embrij i fetus, to bi nama kršćanima bilo dovoljno da znamo sljedeće, prvo i zadnje. Život nerođenog djeteta je svetinja. Svetinja. Ne? Nitko nema prava oduzeti život nerođenom djetetu. Ne postoji takvo pravo na zemlji, takav zakon kojega bismo mi trebali slušati, koji povrijeđuje malene, najmanje, one koji se sami ne mogu braniti. To se događalo u Hitlerovoj Njemačkoj, to se događa danas u mnogim zemljama, u Africi, u Aziji, gdje vlada diktatura, despotizam. Znači kada veliki gaze male, koji nemaju pravo na obranu, evo to je to, nerođeno dijete najmanji Kristov bližnji, Kristov brat ili Kristova sestra. Iz dnevnika svete sestre Faustine Marije Kovalske 16. septembra 1937, številka 1276. Danes sem tako goreče želela opraviti sveto uro pred najsvetejšim zakramentom, vendar je bila Božja volja drugačna. Ob 8 so se pojavile tako silovite bolečine, da sem morala takoj v posteljo. 3 ure sem se zvijala v bolečinah, to je do 11 zvečer. Nobeno zdravilo mi ni pomagalo, kar sem zaužila, sem izbruhala. Občasno sem se zaradi bolečin onesvestila. Jezus mi je dal spoznati, da sem na tak način prevzela delež pri njegovem umiranju na Olski gori in da je to trpljenje sam dopustil kot zadoščenje Bogu za otroke, pomorjene v telesih zlih mater. Takšno trpljenje sem prestajala že 3-krat, vedno se začenja ob 8 uri in traja do 11 zvečer. Nobeno zdravilo mi ne more olajšati teh bolečin. Ko se bliža 11. ura, same popustijo in takoj zaspim. Naslednjega dne se počutim zelo slabotna. Prvič se mi je to zgodilo, ko sem bila v zdravilišču. Zdravniki niso mogli ugotoviti, kaj je to, ne injekcija, ne nikakršno zdravilo mi ni nič pomagalo in sama nisem razumela, kakšne bolečine bi lahko bile. Povedala sem zdravniku, da še nikoli v življenju nisem imela podobnih bolečin, priznal je, da ne ve, za kakšne bolečine gre. Zdaj razumem, kakšne so te bolečine, ker mi je to dal spoznati Gospod. Ko pomislim, da bom mogoče spet kdaj na tak način trpela, me objame groza. Ne vem, če bom še kdaj trpela na tak način. To prepuščam Bogu, kar mu je všeč, naj mi pošlje, to sprejmem z ljubeznijo in danostjo. Ko bi s tem trpljenjem lahko vsaj enega otroka rešila pred umorom. A Bogstvo se ostavlja dušne rane kot roditelja, tako kot muškarca, kao i žena. Kakva iskustva imate u tome? Mi se cijelo vrijeme od početka našeg apostolata i udruge Betlehem pokušavamo pomoći tim žrtvama pobačaja. Jer moramo znati da su žrtve pobačaja prvo nerođeno dijete koje je masakrirano, u utrobi majke izbačeno, koje nije imalo pravo na život. Druga žrtva je sama majka, to je jedna vrsta traume, tragedije koju ona mora s njom živjeti do kraja života. Mnoge ovdje pate, padnu depresije, u različite druge bolesti, ovisnosti, samosažaljevanja, grižnje savjesti,
strahova od kazne Božje, strahova od bolesti. Tu su mnoge posljedice tjelesne, jel? Pa pobačaj nije samo obična operacija, zahvat. Pobačaj je vađenje živog bića iz žene, iz ženine utrobe. To nije vađenje tumora, to nije vađenje pokvarenog zuba. To nije izbor kako možemo činiti između dvije vrste stolice, knjige ili haljine. Radi se o tome da se oduzima život. Oduzima se život, ne? I naravno da, gledajte koliko patimo kada nam, ne znam, nešto puno manje se dogodi, jel? Čovjek kada ima recimo sudar autom ili kada, ne znam, dobije otkaz ili tako. A ovdje je oduzimanje života u pitanju i mi smo jako slabi, krhki, čovjek je krhko biće. Nas mali vjetar može, mala trauma, mala bolest nas može slomiti, uništiti. Zato abortus je strahovito ozbiljna stvar, strahovito ozbiljna stvarnost i ta tama koja ulazi od toga trenutka kada majka i otac kažu ne životu, ta tama guši i majku i oca i sve one koji su sudjelovali u tom pobačaju i ta tama je jednostavno uzrokom mnogih psihičkih, fizičkih i duhovnih trauma, bolesti, rekli bismo problema životnih, problema poslije u seksualnosti, bračnih problema, dakle raznih peripetija koje se odvijaju u čovjeku, jer mi smo stvoreni na sliku Božju i Bog je nama podario život da se dijelimo životom, pa čak i ja koji nemam biološku djecu, ali ja taj život propovijedam, ja za taj život radim, ja za taj život trošim svoj život i zapravo sve je usmjereno na taj život i vidimo kada mi umremo da isto tako odlazimo u život vječni. Tako da stvari života su apsolutno nepovredive, ako ih čovjek povrijedi, onda mora trpjeti.
namen ove misije je da ljude osvestimo, i tako slovenačke i tako hrvatske gledatelje. Što vama posebno znači nerođeno dijete? Imate i bijelu krunicu. Nerođeno dijete, to je neopisiva radost kada spasimo nerođeno dijete od pobačaja, kada dovedemo majku i oca da shvate što im je Bog dao. To je neopisiva radost. Kada možemo krstiti bebu koja se rodila, dijete koje je spašeno od pobačaja. Evo, i naš apostolat kaže trudnica je kraljica. I pobačaj nikada nije rješenje, nikada. U ovih 12 godina koliko djelujemo, spasili smo na stotine djece. Nikada, niti jednom nije došla majka koja je rekla, ili otac koji bi rekli zašto sam rodila. Nikada. A s druge strane, vjerujte mi, tisuće ljudi koje sam ispovijedao, s kojima sam razgovarao, koji su učinili pobačaj, evo, gorko su poslije žalili. To je iskustvo koje meni nikakva studija, ne znam kakva znanstvena ovoga svijeta ili politika ne može jednostavno me uvjeriti da to nije tako. Život je težak i svi imamo svoje probleme i u životu kad tad i nastradamo i padnemo i borimo se, jel tako, i vi i ja i svi vi gledatelji, ali naši problemi nisu razlog da mi drugoga lišavamo života. Život donosi različite preokrete, obrate, ne? I netko ko danas nema, sutra ima, netko ko je danas bolestan, sutra je zdrav. Tako da pobačaj nema opravdanja. Što majke nose za svu djecu nerođenu, što i crne ruke kose, za svu djecu začetu u utrobi što majke nose, za našu braću i naše sestre što i žive, a nevine kolju. Dižem glas, za djece spas, jer ja sam nekad bila dijete. Ja dižem glas, za djece spas, širom ove naše planete. Ja dižem glas, za djece spas, jer ja sam nekad bila dijete. Ja dižem glas, za djece spas, širom ove naše planete. Nek se smrtna kazna ukine za nas. Nek se smrtna kazna ukine za nas. Nek se smrtna kazna ukine za nas.
Mi dižemo glas, za djece spas, u ime ljubavi i pravde. Mi dižemo glas, za dobro protiv zla, pomozite dobri ljudi. Mi dižemo glas, za djece spas, u ime ljubavi i pravde. Mi dižemo glas, za dobro protiv zla, pomozite dobri ljudi. Nek se smrtna kazna ukine za nas. Nek se smrtna kazna ukine za nas. Nek se smrtna kazna ukine za nas. Hvala ti, mami, se što si me rodila. Molim vas da nam predstavite vaš centar Betlehem, pa i druge centre koje imate. Centar za nerođeni život Betlehem je nevladina, neprofitabilna, građanska udruga koju vodi svećenik, ja, ali nije crkvena udruga, nego je građanska. Postoji od 2009. godine i već imamo podružnice na nekoliko mjesta, gradova u Hrvatskoj. I ja se nadam i molim, već godinama molim, da Betlehem se osnuje i u Sloveniji. Daj Bože da se osnuje u Sloveniji, to mi je velika želja i bio bih neizmjerno zahvalan ako neko u srcu osjeća taj poziv kao što sam ja davne 95. osjetio. Ako netko od gledatelja, dragih slušatelja osjeća taj poziv, odnosno tu milost da može Bogu služiti i svome narodu i svojim bližnjima kroz tu službu. Betlehem je, već sam rekao, utemeljen kao molitveni pokret. Mi imamo mnogo molitvenih zajednica. Naše molitvene zajednice su različitih tipova, postoje individualne grupe, znači grupe koje se u kućama nalaze, grupe koje su u dvoranama, u crkvama, grupe koje su po noći samo, to su noćna bdjenja. Dakle, imamo grupe molitve koje su organizirane kao hodočašća, molitve u bolnicama, molitve koje su više, recimo, bazirane na postu, na nekakvoj pokori, jako mnogo klauzurnih samostana nas podupire i kažem, još jednom ponavljam, da je baš molitva naša snaga. Jer mi smo slabi ljudi, jadni, da nema Isusa, što bismo dobro učinili? Padamo, radimo gluposti, griješimo, ali dakle molitva je ono što nas drži uz Isusa, ne? Uz Gospodina, uz Oca, uz Sina, uz Duha Svetoga i onda nebo može na ovoj našoj zemlji kroz nas djelovati. A nebo ima svoje metode. Mi često mislimo da će tribine, da će dokumenti, papiri, da će nekakve velike riječi lijepe. Ja ne mislim tako, ja mislim da smo upali zapravo u pošast pobačaja, jer riječ je o 50 milijuna godišnje u svijetu, a oko 30.000 godišnje u Hrvatskoj, za Sloveniju ne vem, ali sigurno je tu negdje velika brojka. Dakle, upali smo u pošast pobačaja, baš zbog toga što smo u crkvi počeli malo moliti. I što smo, više se okrenuli svjetovnim i svjetskim metodama i što sve manje, sve kraće prebivamo u crkvi pred svetohraništem. I ja mislim da je tu glavni problem što narod Božji zapravo nema tu duhovnu snagu. Mi danas imamo sve, mi imamo stotine vrsta Biblija, knjiga, kompjutera, seminara. Nikad više nije bilo duhovnih obnova na temu molitve, karizmatskih susreta
Preko kompjutera, interneta možemo gledati sve poznate voditelje, karizmatike, ne znam, ovakve, onakve, svaki dan. Ali ta osobna molitva, ta obiteljska molitva je zapravo na jednoj vrlo niskoj razini. I čak i u samostanima i u župama. I zato poziv za obranu života je poziv na molitvu. To narod Božji treba na koljena, ne? Bez toga ne možemo pobijediti, jer zli duh ima svoje metode koje ne pobjeđuju se i ne borimo se protiv đavla pelenama. Ja skupljam pelene i hranu i odjeću, jel? Ali to je drugo, to je treće, to je peto, ali prvo je molitva. Onda imamo, recimo, u našoj udruzi imamo inicijativu za zlostavljane žene i djecu, koju smo predali pod zagovor svete Jozefine Bakite, crnačke svetice iz Sudana. Imamo inicijativu ekumensku molitvu, imamo sa braćom baptistima, tako grko-katolicima, pravoslavima. Imamo inicijativu za roditelje koji su spontanim načinom izgubili dijete u spontanom pobačaju, koji osjećaju veliko trpljenje zbog toga. Sve o tome možete pročitati na našim stranicama www.stopabortus.com. Tamo ćete vidjeti da vodimo i 3 kuće za majke i djecu koje se nazivaju Obitelj Svetoga Josipa. Isto tako pokrenuli smo u Hrvatskoj prvo hrvatsko spomen obilježje nerođenoj djeci, gdje se mogu sve majke, roditelji, očevi koji su izgubili dijete ne samo u abortusu, u spontanom pobačaju, nego i pri porodu, u prvim godinama života. Evo, mogu se doći pomoliti, izmiriti s tom djecom, isplakati, jer nažalost bolnice uglavnom ne predaju njihova tijela. A velika pomoć bi bila za roditelje da se ta tijela predaju, da se grobovi obilježe, da čovjek može period žalovanja, što je normalna stvar, žalovanje, da može ga proći. Onda imamo različite koncerte, izložbe, letke, izdajemo knjige i između ostalog ovo što ste rekli, bijelu krunicu, krunica nevine dječice, jedna prekrasna krunica za koju imamo dozvolu od našeg generala reda, jednog našeg hrvatskog biskupa, dakle da se dijeli, da se širi i već ja vjerujem da 10.000 ljudi mole tu krunicu. Ona je vrlo jednostavna, vrlo je i vizualno lijepa i eto, ako netko želi može naručiti kod nas tu krunicu. Ona je kao jedan od simbola našeg apostola. Euharistijsko srce Isusovo, smiluj nam se, prežalosno srce Marino, moli za nas. Betlehemska nevina dječice, zagovarajte nas, zagovarajte nas.
Oče nebeski, prikazujemo ti rane i krvi Isusa Krista, jaganjca Božjeg, koji oduzima grijehe svijeta. Suze majke Marije i ljubav svetog Josipa, moleći milosrđe za nas i za nerođene. Amen. Isuse, Marijo, Josipe, ja vas ljubim i molim, spasite nerođene. Isuse, Marijo, Josipe, ja vas ljubim i molim, spasite nerođene. Isuse, Marijo, Josipe, ja vas ljubim i molim, spasite nerođene. Isuse, Marijo, Josipe, ja vas ljubim i molim, spasite nerođene. Isuse, Marijo, Josipe, ja vas ljubim i molim, spasite nerođene. Isuse, Marijo, Josipe, ja vas ljubim i molim, spasite nerođene. Isuse, Marijo, Josipe, ja vas ljubim i molim, spasite nerođene. Isuse, Marijo, Josipe, ja vas ljubim i molim, spasite nerođene. Isuse, Marijo, Josipe, ja vas ljubim i molim, spasite nerođene. Isuse, Marijo, Josipe, ja vas ljubim i molim, spasite nerođene. Pišete knjige, koje knjige ste napisali, gdje se mogu te knjige nabaviti, a naši gledatelji ćete ove knjige i vidjeti na televizijskom ekranu. Pa ja sam do sada napisao nekih 20 knjiga i molitvenika. Imamo izdavaštvo koje se zove Non Natus, dakle na latinskom jeziku to znači nerođeno dijete. Izdajemo knjige, evo baš u vezi abortusa, kontracepcije, zaštite života, molitve za život i mogu se nabaviti evo preko interneta, preko naše stranice. A isto tako evo pozivam da se imam nešto i na slovenskom, imam 9 za nerođene na slovenskom jeziku i vrlo rado ću vam to pokloniti. A ja mislim da je jako, jako važno uz internet, uz te moderne načine predavanja informacije, da je jako važno širiti letke. Mi smo već milijune letaka podijelili u preko različitih 30 različitih letaka, ako ne i više, možda i 50-ak, dakle kroz ovih zadnjih 10 godina. I ti leci dođu u bolnice, u čekaonice, u škole, na kolodvore, pa ljudi čitaju kad čekaju vlakove, autobuse, u crkve naravno. Evo, i zato je jako važno da postoje ti leci koji bi informirali ljude i koji bi zapravo stajali čvrsto uz život i jednostavno dali ljudima jedno svjetlo, jednu snagu
Isto tako puno nam pomaže mala figurica djetešca koja ima 10 tjedana, djetešce koje evo, nebrojeno puta kada sam ga izvukao iz ove svoje vrećice i pokazao majci koja bi željela, koja namjerava učiniti pobačaj, evo, toliko mnogo puta je to djetešce zapravo spasilo život. Evo, to je djetešce od 10 tjedana, djetešce od 10 tjedana, koje ovako izgleda u utrobi, to je gumena figurica. Evo, mi vidimo da to nije biljka, da to nije životinja, to je dijete, homo sapiens, DNK ljudski, ruke, noge, nos, obrve, oči, prstići, sve je ovdje, savršen mali čovjek. Tako je izgledao Isus u Marijinom utrobi, tako smo izgledali i vi i ja, tako izgleda svako nerođeno dijete. I evo, crkva, Biblija, razum i srce govore ovo je dijete, ovo je čovjek, njega treba čuvati, njega treba štititi, ali prije svega njega treba ljubiti, voljeti. To ste vrlo lijepo kazate. Imate i web stranicu, Ja. možete nam kazati nešto o tome, ali mene su potaknule ove fotografije, evo, djetetu što imate na tej web stranici vaše. Da, to je stopabortus.com. Tamo ima jako puno dobrih materijala, ima jako mnogo lijepih filmova, slika, a ima također i film abortusa samoga, kako izgleda. Ali ima i svjedočanstava, ima evo, filmova s naših molitvenih sabora koje organiziramo godišnje u Hrvatskoj. Ima lijepih molitava, naravno, ali to je najvažnije da ima informacija gdje se obratiti za pomoć. Ne? Evo, i kod nas se može svatko obratiti za pomoć u slučaju da se sazna za neku trudnicu koja je u problemima i tako. A isto tako svatko se može tamo na te telefone, na taj mail obratiti ako želi pružiti pomoć. Mi smo sada u velikoj potrebi, radimo još jednu kuću koja će se zvati Kuća Marije, Majke života. I evo, treba nam i novaca, i materijala, i namještaja i tako, da bismo tu kuću adaptirali i da bi bila za majke i djecu. Dakle, želite li pomoć, nudite li pomoć, evo, dobrodošli na naše stranice. Ovo će naši gledatelji vidjeti na ekranima, ali vrlo me je potaknilo kad čovjek gleda, a na jednoj strani čovjek je rođen za Boga, za ljubav, a na drugoj strani nešto je radio smrt. Ali svako ovu emisiju počnemo sa svetom misom, a nas ljudi, oziroma gledatelji, pripelje do različitih samostana, različitih svećenika, redovnika, i tako smo došli kod vas i vrlo mi je drago, sam počešćen da ste nas primili i da radite ovakav plemenit rad. Evo, Bogu hvala, to je, ja uvijek kažem, to je jedino Božja milost, znate. To je kad čovjek vidi koliko je tu nasilja, koliko je tu nevine krvi, napasti, kušnja, koliko je tu pritisaka sa svih mogućih strana, zaista je sve Božja ljubav i Božja milost i Božja zaštita i sve je u njemu, ne? I međutim, znate, to je nema radosti kao što je radost kada se spasi dijete. Imamo kapelice, crkve, katedrale, da ih gradimo vlastitim rukama, to i spašenje čovjeka je veća stvar od bilo čega drugoga na ovome svijetu. Ja bih volio da, dragi gledatelji, to prepoznaju, jer jako puno se govori danas i o potrebi pomaganja siromašnima, pomaganja bolesnima i tako. Sve je to izuzetno potrebno, ali prva stvar je spasiti život. To je prva linija fronte, ne? Tu je najviše žrtava
Od nijedne bolesti ne umre toliko ljudi koliko umire djece od abortusa. Kada bi se svi ratovi svijeta spojili zajedno, ne bi tolika brojka bila kao što abortus godišnje odnese nevinih žrtava. Zadnjih 30 godina 20. stoljeća bilo je točno milijarda pobačaja na svijetu. Samo kirurškim putem. Dakle, nismo govorili o pobačaju spiralom, pobačaju nekim pilulama i tako dalje. Dakle, i pobačaju koji dolazi ubojstvom embrija poslije u tijeku ili poslije metoda potpomognute oplodnje. Dakle, život je prva linija fronte i ako nećemo spašavati život, onda sve drugo u biti nema puno smisla. Zato život prvo treba spašavati. To je istina. Kakvu viziju imate u borbi protiv pobačaja? Ja želim još toliko puno učiniti i želim da jednostavno da cijeli moj život bude podređen ovoj karizmi i ovoj misiji i vidim da to ljudi prepoznaju. Ja bih se htio jednom odmaknuti od svih drugih stvari, to mi je molitva svakodnevna, da mi Bog samo da ovo činim, ne? Da ne budem ni provincijal, ni župnik, ni prior, ni ovo, ni ono, nego da budem branitelj života, da budem svećenik branitelj života koji će ići po cesti, koji će ići po ulicama gradova pred bolnice, koji će dijeliti letke, govoriti s ljubavlju, bez proklinjanja, bez prijetnji, bez nekakvog strašenja paklom i slično, ali vrlo otvoreno i istinito govoriti o pobačaju. Međutim, želim osnovati i jedan centar za liječenje braka i velika stvar što sada radimo to je osnivanje mladih života. Znači, problem je što mi često samo posljedice pobačaja rješavamo, a ne idemo u uzroke. Uzrok pobačaja među mladima je nečistoća prije braka. Ja bih sad htio jedan veliki pokret učiniti mladih koji će se hvaliti i slaviti i blagoslovljeni biti baš čistoćom svojom predbračnom, ne? Da, to je zapravo uzrok pobačaja kod mladih. Isto tako, radimo sada jedan svjetovni institut, djevojke koje više godina vodim duhovno, odlučile su se na duhovno zvanje, pa ćemo napraviti jedan novi institut koji će s vremenom postati časne sestre, ne? A zovu se Sestre Kristovih najmanjih. Dakle, imamo jako puno planova, centar za liječenje braka i obitelji isto želimo otvoriti ubrzo, ali nemamo još financijskih sredstava za to, makar kuću imamo i sve ostalo, ali da će gospodin i Sveti Josip, on je naš najbolji poštar i bankar, i imamo puno planova, ali što je problem? Problem je u tome što malo ljudi želi predati, to je misija koja obuzima cijelog čovjeka i ne može čovjek pola sata dnevno, osim recimo molitvom, ali baš aktivno to zauzima cijelog čovjeka, jer je jako puno slučajeva, jako je puno potrebnih, jako je puno pitanja i da se moraš cijeli angažirati u to i cijelo svoje vrijeme, tako da je prva stvar što je malo nas je, premalo nas je, a drugi problem je to što sve više i više to postaje politički, društveno nekorektno. I ja vjerujem i možda i prorokujem kao svećenik, jer svaki svećenik je i prorok, da će uskoro doći i to vrlo brzo, možda i u sljedećoj dekadi, u 10 godina, vrijeme kada ćemo mi biti progonjeni, braćo. Ne? Mi ćemo biti progonjeni i to ozbiljno progonjeni, vjerojatno i zatvarani, i šikanirani i vjerujem da će to doći zato što je već to došlo u mnoge zapadne zemlje svijeta. Govor o abortusu je okarakteriziran kao nedemokratski govor mržnje, govor koji
spriječava ljudske slobode i takve neke stvari. I jednostavno, evo, to je na tragu tim nekim proroštvima ili razmišljanjima mnogih svetaca iz prošlosti, da će doći vrijeme kada će zapravo i Bibliju zabraniti, jer tamo je Biblija izrazito knjiga koja naglašava poštivanje života, koja se opire homoseksualnim vezama, odnosno prakticiranju tih grijeha protiv naravi, i koja recimo govori čak i o pravilnom odgoju djece, koje nije daj djetetu sve što god poželi, nego znaj ga i disciplinirati. A naravno sve su to stvari koje današnji svijet, koji voli više životinje nego ljude i koji živi vrlo ekološki, a zapravo u teškim grijesima opravdava. I ja vjerujem da će doći za 10 godina recimo do stanja kada ćemo mi zapravo djelovati ilegalno. I zato ja sada strašno puno tiskamo i dijelimo da bismo se pripremili na te trenutke. Ali znate, kaže Gospodin, vrata paklena neće ju nadvladati. Amen. To je istina. Ali o tome nam može pomoćiti i sveta družina, naša nebeska majka i sveti Josip. Kako vidite? Uzor svih obitelji je sveta obitelj i rekao bih jednu stvar strahovito važnu, da ne možemo izdržati, nećemo izdržati ako se ne vratimo obiteljskoj molitvi. Sveta obitelj je molila, ne? I radili su i odgajali su Isusa i tako, ali molili su. Mi znamo to zato što su živjeli u vrijeme kada su vrlo jasno židovski, hebrejski zakoni se obdržavali, sinagogalni i osobni. Dan je započinjao psalmima, majka je učila dijete molitvu, dijete išlo s ocem u sinagogu. Dakle, cijeli dan je bio zapravo jedan dan na slavu Stvoritelja. Evo, mi smo slabi jer nema obiteljske molitve. I zato nema čekanja sutra. Oni, kaže majka Terezija, koji žele ostati zajedno, moraju moliti zajedno. I zato treba jednostavno vratiti se obiteljskoj molitvi koja stvara jedan štit, jednu pancirnu košulju oko kršćanskih brakova i obitelji. I tamo gdje nema zajedničke molitve, tamo je vrlo lako ući kroz pukotine naše ranjive i ranjene duše i tijela, ući tom nekakvom zlu kocke, droge, preljuba, konzumerizma, materializma, nasilja različitog, verbalnog, spolnog, obiteljskog, ovakvog, ekonomskog, onakvog. Dakle, vrlo je lako ući tom zlu ondje gdje nema pancirne košulje molitve zajedničke. I zato stvarno apeliram na sve kršćane, katolike da se vrate molitvi, a uzor molitve je sveta obitelj. Što bi na kraju niste položili na srce našim gledateljima, možda ovim mlađim koji žive nekakav život koji vjerovatno nije isti pravi katolički? Pa ja bih rekao hrabro. Hrabro, Bog nas ljubi i vidi naše borbe i budimo uz život. Stostruko će nam biti nagrađena ova borba i svako može na neki način pridonijeti toj kulturi života, pobjedi života, pobjedi Boga kroz naše djelovanje. Ne možemo svi pisati knjige, nemamo svi taj dar, ali možemo moliti. Ne mogu svi ići pred bolnice s transparentima, ali možeš moliti, ne? Ne mogu svi tiskati letke, ali možemo dijeliti letke. Znači, jedan paket pelena, humanitarnu akciju, na 100 načina se može pomoći ne samo našem apostolatu, našoj udruzi, nego mnogim sličnima koji djeluju. Ali ono što, ja bih stvarno htio učiniti, baš sada, i za mlade, ako se slažete, na kraju kao moju poruku
i kao moju kao voljeti. Imate i web stranicu, Ja. možete nam kazati nešto o tome, ali mene su potaknuli ove fotografije o djetetu što imate na te web stranici vaše. Da, to je stopabortus.com. Tamo ima jako puno dobrih materijala, ima jako mnogo lijepih filmova, slika, a ima također i film abortusa samoga, kako izgleda. Ali ima i svjedočanstava, ima filmova s naših molitvenih sabora koje organiziramo godišnje u Hrvatskoj. Ima lijepih molitava, naravno, ali to je najvažnije da ima informacija gdje se obratiti za pomoć. Ne? Evo, i kod nas se može svatko obratiti za pomoć u slučaju da se sazna za neku trudnicu koja je u problemima i tako. A isto tako svatko pozdravnu riječ, da malo kleknemo i da se pomolimo za gledatelje. Bože Oče, klečimo ovdje pred Tobom, u ovoj kapelici. Klečimo kao Tvoja djeca, ljubljena, siromašna, slaba, ali Tvoja smo djeca, Bože Oče, i mi Te molimo da nas se smiluješ. Mi Te molimo, Oče, da pošalješ svoga Duha Svetoga sada nad naše mlade, nad našu djecu, nad naše brakove, nad naše obitelji, nad našu crkvu, župe, samostane, svećenike, redovnike, redovnice. Dođi, Duše Sveti, ja Te molim, siđi, Duše Sveti. Dođi naša srca, natopi svojom milošću, svojim blagoslovom, Duše Sveti. Da u ime Isusova mi vidimo pobjedu života u našim narodima, da u ime Isusova mi vidimo svjetlo u našim bolnicama, svjetlo u našim političarima, znanstvenicima, novinarima, svećenicima, da u sveto ime, u moćno, u jedino ime Isusovo, Oče nebeski, možemo pronijeti svijetom i našim domovinama ovu radosnu vijest da Ti ljubiš čovjeka, da si nam Ti poslao svoga Sina Isusa, Oče, da mi možemo živjeti puninom života. Mi Te molimo da svojom krvlju, Gospodine Isuse, zaštitiš svako nerođeno dijete, svaku majčinu utrobu. Krvi Kristova spasi, krvi Kristova obrani, krvi Kristova, krvi Jagančeva, budi štit, budi zid između napada zlog duha i tog djeteta, i te majke, i tog oca. I mi Te molimo, Bože, Duše Sveti, dođi sa svojim svjetlom i daj, Ti učini ono što mi ne možemo učiniti, da ovaj svijet i da naši ljudi i da naši vjernici i da svi naši bližnji ljube život, ljube djecu, vole djecu, pomažu djeci, brinu se za djecu i brane djecu, kako rođenu, tako i nerođenu. Marijo, Majko Isusova, stavljamo sebe i sve one koji sada gledaju. Marijo, ja Te molim da ih primiš u svoje bezgrišno i prečisto srce. Mi Ti ih predajemo, mi Ti ih preporučujemo i molimo Te, izmoli djecu onima koji ne mogu imati. Mi Te molimo, Majko Marijo, da staviš svoje blagoslovljene ruke nad utrobe koje nose bolesnu djecu, nad one bolesne trudnoće, rizične trudnoće. Mi Te molimo za liječnike, stavljamo u Tvoje bezgrišno srce, Majko Marijo, jer Ti si Majka Isusa i naša Majka. Mi Ti zahvaljujemo za Tvoju molitvu i zagovor. I Sveti Josipe, moli za nas i anđeli čuvari naši, zaštitite nas i branite. Neka vas koji ste došli ovdje, sve vas koji gledate, blagoslovi, čuva se mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Pater Marko, ja bih se vam zahvalio u svoje ime i u ime Slava Bogu, hvala Bogu. I gledatelja i predvsem Bogu da sam bio vaš gost. Zahvalio bih se u ime gledatelja za sve riječi što ste podelili sa našim gledateljima. Moram reći još nešto. Moj stari oče bil z Dobovi. Ja sam Slovenec 1/25. I to se osjeća. Ja, tako da. I poželim vam
vama i svima koji radite ove lijepe stvari, pomažete te nerođeni djeti. To, neka vam bude Bog veliki naplatnik na nebu i Bogu hvala. Bogu je sve moguće i moja zadnja poruka je učinite nešto. Aleluja. Hvala lijepo. Vaš, spoštovane gledalke in gledalci, pa lepo pozdravljam iz Paulinskega samostana v Sveticah. Upamo, da vsaj nekaj boste od tega odnesli, predvsem, da boste na eni strani videli, kaj pravzaprav je splav, abortus, oziroma spoznali smo tudi red Paulincem. Predvsem sem Bogu hvaležen, tudi vam in tudi hrvaškim gledalcem oddaje Potpoti, da sem smel biti vaš gost, oziroma da te oddaje na eni strani nas združujejo in Slovence in Hrvate, kajti mi vsi smo pravzaprav Božji otroci. In jaz vas lepo pozdravljam iz Paulinskega samostana v Svetici za tistim lepim, starim krščanskim pozdravom. Hvalim Jezus in Marija, do naslednjega snídania v oddaji Potpoti.